Nekako mi se čini kao da je jučer bio prvi festival, amaterski festival pjesme Sevdalinke, onako samozatajno je počeo i evo nas zajedno već 7. godinu zaredom. Malo smo neki stariji, neki skroz mali su malo porasli, a mi srednjih godina smo sve mlađi. Dobra vam večer i dobro nam došli. Sedmi amaterski festival pjesme Sevdalinke i ove se godine održava u organizaciji Bošnjačke nacionalne zajednice grada Siska i Sisačko-moslavačke županije pod pokroviteljstvom Savjeta za nacionalne manjine Republike Hrvatske, Sisačko-moslavačke županije i grada Siska. I ove godine festival ima dva dijela, onaj revijalni u kojem će nam se predstaviti ženski pjevački zbor Sevde i prateći orkestar Odiseja, koji su dio Bošnjačke nacionalne zajednice grada Siska i Sisačko-moslavačke županije. Zatim pobjednica festivala pjesme Sevdalinke iz 2014. godine Inga Potnar-Kosić i pobjednica festivala prošle godine Hatka Tatić. Pa pozdravimo evo prvo sudionike revijalnog dijela našeg programa i još jedan gost iznenađenja, a o njemu nešto više malo kasnije. Pozdravimo prvo revijalni dio. Kad netko nastupa u revijalnom dijelu programa, onda nastupa u potpunosti neopterećeno, samo želeći podariti ovoj prekrasnoj publici, kao i svih ovih dosadašnjih godina, melodiju, lijepu pjesmu, lijep zvuk, ali kada nastupate u onom natjecateljskom dijelu, a ove godine imamo 12 natjecatelja, onda niste baš tako opušteni jer vas prati i stručni ocjenjivački sud. No, o svemu tome malo više nešto kasnije. Na samom početku pozvaću našeg domaćina, predsjednika Bošnjačke nacionalne zajednice grada Siska i Sisačko-moslavačke županije, gospodina Aliju Ardića. Izvolite. Poštovani posjetitelji, pozdravljam vas u ime Bošnjačke nacionalne zajednice grada Siska, Sisačko-moslavačke županije i u svoje osobno ime. Večeras kulturnu staciju 7. amaterski festival pjesme Sevdalinke održava Bošnjačka nacionalna zajednica grada Siska, Sisačko-moslavačke županije pod pokroviteljstvom Savjeta za nacionalne manjine Republike Hrvatske uz potporu grada Siska, Sisačko-moslavačke županije te medijskih pokrovitelja Kvirinus radija, Radio Banovine i Radio Siska. Koristim priliku da im se svima zahvalim jer bez istih ovakve kulturne stacije ne bi bilo. Zahvaljujem se članovima organizacijskog odbora koji su uložili htjenje, trud i znanje u uspješnost večerašnje kulturne stacije. Poštovani posjetitelji, cilj kulturne stacije 7. amaterskog festivala pjesme Sevdalinke jeste očuvanje bošnjačke tradicije i običaja prikazani kroz pjesmu Sevdalinku, ali svakako jačanje tolerancije te razvijanje multietičnosti i multikulturalnosti u gradu Sisku i Sisačko-moslavačkoj županiji. Kako reče voditeljica, večeras je program u dva dijela. Prvi program sa malim izmjenama jeste natjecateljski sa 12 natjecatelja koje će pratiti orkestar Zanačić iz Bihaća. Drugi dio jeste ženski pjevački zbor Sevde sa pratećim orkestrom Odiseja Sisak, te Inga Kostić, Hatka Tatić i jedno veliko iznenađenje, ja ipak ću ga svakako navesti, to je naš dragi prijatelj, promotor pjesme Sevdalinke Ibro Selmanović iz Bihaća. Dobro nam došli. Ističem da će stručni ocjenjivački žiri u sastavu predsjednica Smjera Karanović, članice Hatka Tatić i Ibro Selmanović imati izrazito težak zadatak da odluče tko je najbolji večeras na kulturnoj staciji. Svim natjecateljima, učesnicima kulturne stacije 7. amaterskog festivala pjesme Sevdalinke želim uspješan nastup. Sada, poštovani posjetitelji, pozivam se da zajedno pozdravimo naše uvažene goste. Pozdravljam predsjednicu Županijske skupštine, gospođu Ivanku Roksandić.
pozdravljam načelnika općine Topusko Ivicu Kuzmića. Pozdravljam nama dragog prijatelja, zamjenika načelnika općine Cetingrad Osmana Mušte sa suradnicima. Pozdravljam predsjednika Gradskog vijeća Bošnjaka grada Siska, gospodina Adisa Keranovića, doktora medicine. Pozdravljam predsjednika Gradskog vijeća Bošnjaka grada Petrinje, gospodina Hajrudina Kulešića. Pozdravljam predsjednika Udruge branitelja Bošnjaka grada Siska, Sisačko-moslavačke županije, gospodina Hamzaliju Hafizovića. Pozdravljam nama dragu prijateljicu, predstavnicu KUD-a Osman Džafić Prijedor, gospođu Semenić. Pozdravljam sve predsjednike i predstavnike bošnjačkih asocijacija i svih nacionalnih manjina u gradu Sisku i Sisačko-moslavačkoj županiji. Poštovani posjetitelji, ovim otvaram kulturnu staciju 7. amaterski festival pjesme Sevdalinke. Ugodno uživajte, program je bogat. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa. Skupštine Sisačko-moslavačke županije Ivanka Roksandić, izvolite. Dobar večer svima, dragi posjetitelji, uvaženi gosti. Evo, imam izuzetnu čast, osobitu danas, večeras, da vas pozdravim u ime našeg župana, gospodina Ive Žinića, koji zbog drugih obveza danas nije mogao i večeras biti ovdje s vama, njegovih mladih zamjenika Romana Rosavca, Ivana Celjaka, svakako u ime svih vijećnica i vijećnika Sisačko-moslavačke županije, a i na kraju u svoje osobno ime. Nama u Sisačko-moslavačkoj županiji je izuzetna čast uvijek nazočiti onome što bošnjačka nacionalna manjina gaji i njeguje u našem gradu, u našoj županiji, zato što imamo izuzetno dobru suradnju sa svim nacionalnim manjinama, poglavito sa bošnjačkom zajednicom. Evo, ovo je samo jedna od niza manifestacije koja bošnjačka zajednica organizira diljem cijele županije i rekla bih nekako je ovo ono što kažu u običnom govoru šlag na tortu. Ovaj festival Sevdalinke, najljepše bošnjačke pjesme, inače jedne od najljepših ljubavnih pjesama koje zakažu često da izlazi iz duše i za dušu je, svakako je jedna vrijedna manifestacija i zato nemojte posustati, ovo je, kao što je Carmen naša rekla, počelo vrlo skromno, ali evo već 7. godinu traje, trajite i dalje i čuvajte svoju baštinu, čuvajte svoju kulturu. Mi u Sisačko-moslavačkoj županiji uvijek ćemo podržavati ovakve manifestacije i dalje vam pružamo ruku suradnje, imamo izuzetno dobru suradnju i nadamo se dalje dobroj suradnji. Evo, hvala vam lijepo i uživajmo večeras svi u pjesmi. Hvala lijepa predsjednice Skupštine. Sa puno pozornosti pratiti interpretacije pjesme Sevdalinke na ovogodišnjem 7. amaterskom festivalu pjesme Sevdalinke u organizaciji Bošnjačke nacionalne zajednice grada Siska i Sisačko-moslavačke županije. To je svakako stručni ocjenjivački sud koji će, iako doživjeti svaku pjesmu, naravno i emotivno i posebno, svatko ima neku sebi dragu, ali odgovornost koju imaju i večeras na ovom festivalu ih onemogućava zapravo da samo donose ocjenu po osobnom sudu i osobnoj emociji, nego kao i svih dosadašnjih godina doista sa puno pozornosti prate ono što će naši večerašnji interpretatori izvesti pred ovom prepunom dvoranom Doma kulture Kristalna kocka Vedrine. Pa ćemo upoznati sada i članove stručnog ocjenjivačkog suda. Pozivam predsjednicu suda Asmiru Keranović. Ona će odgovornost dijeliti i sa Ibrom Selmanovićem, kojeg također pozdravljamo i pozivamo da nam se pridruži.
i sa prošlogodišnjom pobjednicom amaterskog festivala pjesme Sevdalinke Hatkom Tatić. Pred njima je svakako veliki zadatak i vjerujem da će ga uspješno odraditi i ove godine 7. godinu zaredom. Reći ćemo nešto kasnije i koji orkestar će pratiti gotovo sve natjecatelje večerašnjeg festivala, a sada pozdraviti ženski pjevački zbor Sevde i prateći tamburaški orkestar Odiseja koji već jesu na pozornici, a čine ga Marijan Popović, Pero Sustovčić, Medini Menković i Sead Škokan. Pozdravimo ove glazbenike. A glazba u onom prednatjecateljskom dijelu, jer ovo je jedan dio revijalnog programa, su pjesme S one strane plive, Tjera zvijezda mjeseca, pjesma Žal u izvedbi gitarista Marijana Popovića i pjesma Nemate više Alija u izvedbi harmonikaša Seada Škokana. Ženski pjevački zbor Sevde i tamburaški orkestar Odiseja. Izvolite, a vi cijenjena i poštovana publiko, uživajte u nastavku ove večeri koja će zasigurno biti prekrasna. Opet u njega znam da neću biti kao nekad mlad, ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje dijeli se na prije i posljednje, na mlade godine i žal što ostane. Srce moje dijeli se na prije i posljednje, na mlade godine i žal što ostade. Još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Zato evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje dijeli se na prije i posljednje, na mlade godine i žal što ostade. Srce moje dijeli se na prije i posljednje, na mlade godine i žal što ostade.
viša što odsade. Hvala lijepo.
srcu naše, ali ja Bože treba. U srcu naše tuga je velika golema, veća od naših planina. U srcu naše tuga je velika golema, veća od naših planina. Nek ti je rahmet, Alija, Sevda Alija. Nek ti je rahmet, Alija, druže moj. Nek ti je rahmet, veliki, Boži, beskrajni, jer to ti želja. Jer to ti žele sinovi, jer to ti žele sinovi. Ajde malice, istrijele dušice, ženski pjevački zbor Sevde i orkestar Odiseja Bošnjačke nacionalne zajednice grada Siska i Sisačko-moslavačke županije. Pozdravimo ih još jednom. Hvala im lijepa na uvodu u ovu večer. Strah je osjećaj u životu prožet melankolijom, čežnjom i lijepom tugom. Kako to čudno zvuči, a zapravo istinito. Tuga, a lijepa.
U Bosni se izražava kroz svoje tradicionalne pjesme sevdalinke, a sevdah je emocionalno glazbeno, lirsko i vizualno putovanje kroz dušu Bosne. U Bosni sevdah je jednako važan kao i život, ljubav, smrt, sreća ili tuga. A sevdalinka kao pjesnička forma je ono što izražava osjećaj, ohrabrujući taj osjećaj i uzdižući ga upravo kroz glazbu. Zamolila bih vas sada da pozdravimo mladiće, da će oni reći nismo baš tako mladi, a baš su mladi, svatko tko voli pjesmu i bavi se glazbom vječno je mlad. Naše goste iz Bihaća, harmonika Edin Zanačić. Klavijature Adis Salihadžić. Gitara Enes Mešić. To je opis koji će pratiti interpretatore pjesme sevdalinke ovogodišnjeg 7. festivala, amaterskog festivala pjesme sevdalinke. U Bosni taj sevdah koji je jednako važan i kao život, ljubav, smrt, sreća i tuga, kao što sam rekla, je nešto što netko poistovjećuje sa fadom ili džezom. No, bio to na bosanski način ispjevan fado ili džez ili blues, ostaje činjenica da je sevdalinka jedinstvena i da je sevdalinka bosanska. Večeras vam upravo to poklanjamo u ovoj večeri koju u natjecateljskom dijelu programa otvara Hakija Hadžipašić iz Cazina. Svakako mu treba podrška jer je ovo natjecateljski dio programa, ali prije toga ja bih zamolila neka nam Asmira kaže, a ja ću u međuvremenu malo ovdje pozvati Hakiju da dođe do mene. Neka nam trema uvijek, a već je koliko godina u Sisku. Da ga pozdravite pa poslušamo Asmiru. Vedrine, zasigurno možemo reći da je pjesma sevdalinka i sevdah u Sisku kod kuće. Ja vam se zaista iskreno zahvaljujem. Kao predsjednica žirija, ukratko ću vas upoznati sa pravilima i kriterijima, pa ćemo na onaj ljepši dio. Danas večeras će nam se predstaviti 12 izvođača pjesme sevdalinke iz Bosne i Hercegovine, Zagreba, Lekenika, Novske i Siska. Neki od njih su već večeras imali prigodu nastupiti, kažu bilo im je lijepo pa su došli ponovno. Kriteriji kojima će se voditi stručni žiri nisu se bitno izmijenili u odnosu na protekle amaterske festivale, pa ćemo mi kao stručni žiri ocjenjivati tehnički dojam, umjetnički dojam i svakako ne manje bitan onaj scenski nastup. Za svaki pojedini kriterij, svaki član žirija dodijelit će natjecatelju ocjenu od 1 do 10. Kandidat s najvećim brojem bodova zauzet će prvo mjesto, dok su ostala 2 mjesta rangirana prema osvojenim bodovima. Uvijek je tu i naravno nezaobilazna i manje vrijedna nagrada publike u kojoj ćete vi, poštovani posjetitelji, učestvovati, a slobodnom procjenom žirija dodijelit ćemo nagrade publike. Ja bih sad još samo na kraju ovog dijela svim natjecateljima u ime stručnog žirija zaželila uspješnu večer. Hvala lijepa Asmiri Keranović, predsjednici stručnog ocjenjivačkog suda. Sada počinje njihov posao, ali kao što ste čuli, cijenjena i poštovana publiko, i vaš posao, jer sudeći prema pljesku pratit ćete svakog izvođača, a koji će biti najbolje popraćen i najbolje ocjenjen od vas saznaćemo tijekom večeri. Sad više nema tremu, pa pozivamo još jednom Hakiju Hadžipašića iz Cazina, 4. godinu zaredom na Sisačkom
sisačkom festivalu Platno bijeli, Sarajka djevojka. Predstavio nam se Hakija Hadžipašić iz Cazina, pozdravimo ga još jednom. Thank you.
Samo
Dario Čunko iz Zagreba, pozdravimo ga još jednom.
ja koristit ću samo zadržala na trenutak kako ne čuje da nam se i ona predstavi. Dobro večer i vama. Dobro večer, ja sam Sanja Selman. predstaviti već 7 pjesama od ukupno 12 u natjecateljskom dijelu ovogodišnjeg amaterskog festivala pjesme Sevdalinke.
Sada nam dolazi iz Sanskog Mosta Amar Arnautović. Pjesma je Razbolje se Sultan Sulejman. Razbolje se sultan Sulejmane aman, aman padiša. Sjedno najviše Ramazana aman, aman Ramazana. Pitao ga sine Ibrahime aman, aman Ibrahime. O moj babo sultan Sulejmane aman, aman Sulejmane. Otišao babo umrijeti aman, aman umrijeti. Jel ti žao carstva Istanbula aman, aman Istanbula. Odgovara sultan Sulejmane aman, aman padiša. O moj mladi sine Ibrahime aman, aman Ibrahime. Nije meni žao umrijeti aman, aman umrijeti. Nit mi žao carstva Istanbula aman, aman Istanbula. Već mi žao Saraj Bosnu ostaviti, Bosnu ostaviti. Već mi žao Saraj Bosnu ostaviti, Bosnu ostaviti. Samo ću reći Amar Arnautović iz Sanskog Mosta, pratnja na gitari Sara Selman. Zahvalimo im se još jednom.
i Irmi Osmanović iz Ove noći tebe sanjati, majko, da mi hoćeš, mila moja, na san doći ti. Da mi
kao i jedina Adisa i Enesa koji ovako prate krasno sve interpretatore pjesme Sevdalinke. A mi smo u završnici, samo nije sudjelovao na prvom amaterskom festivalu pjesme Sevdalinke, a onda je uslijedio drugi, treći, četvrti, peti, šesti i evo večeras sedmi. Jedini natjecatelj, sudionik ovoga festivala iz grada Siska, grada koji zapravo u svoje okrilje prima sve one koji vole lijepu pjesmu Sevdalinku i evo već 7. godinu zaredom organizira uz Bošnjačku nacionalnu zajednicu grada Siska i Sisačko-moslavačke županije i pokrovitelje Sisačko-moslavačku županiju, grad Sisak i Savjet za nacionalne manjine Republike Hrvatske ovaj festival. Fadil nam se Ibrahim Pašić pridružuje na Sisačkoj pozornici u svom gradu Sisku i bilo je onako iza pozornice, hoćete li me nešto pitati? Pitala sam ga iza pozornice, on će sada odgovoriti. A ne znam što ste mi pitali. To je zbog treme. Zašto i od kada se pjeva ova pjesma Sevdalinka? Pa ja, pjesma Sevdalinka pjevam praktički čitav život. Tako da, Već punih 25 godina. Ja se ispričavam, 27, Fadil Ibrahim Pašić pjeva u lijepom starom gradu Višegradu.
na 7. amaterskom festivalu pjesme Sevdalinke, a Smira Heranović, Hatka Tatić i Ibro Selmanović sada razmišljaju o tome kako će zapravo uspjeti odlučiti tko je dobio broj glasova za 3. poziciju, tko za 2., tko je bio najuspješniji i kako ste i koga vi ocijenili, poštovana i cijenjena publiko, kao najuspješnijeg ili najsimpatičnijeg interpretatora godišnjega festivala. Do tada, dok stručni ocjenjivački sud odradi ovaj izuzetno odgovoran posao, mi nastavljamo, kako bi se to onako u žargonu reklo, u revijalnom tonu. Zadovoljstvo mi je ovdje u Sisku na pozornici Doma kulture Kristalna kocka Vedrine pozdraviti nagrađenu glasovima publike na amaterskom festivalu pjesme Sevdalinke, a potom nagrađenu 2014. godine na ovom festivalu od strane stručnog ocjenjivačkog suda Inga Kosić-Potnar iz Kutine. Djevojčica plaće i pjeva Sevdalinku, ja svaki puta to moram reći jer i sama ne znam koliko je pregleda na YouTube kanalu zapravo imala ova Ingina interpretacija na našem festivalu. Predstavit će nam se upravo pjesmama kojima je osvojila srca publike, a potom 2014. godine i srca stručnog ocjenjivačkog suda. Inga Kosić-Potnar.
Nekoliko puta spominjani predsjednik Bošnjačke nacionalne zajednice grada Siska i Sisačko-moslavačke županije Ali Avdić doći će na pozornicu kako bismo se na samom početku ovog završnog dijela večeri zahvalili onima koji su sudjelovali u večerašnjem programu. Pa Alija, izvolite. Hvala lijepo. Ja sam očekivao da će biti odlično, međutim, ispalo je izvrsno. Pozvat ćemo voditelja ženskog pjevačkog zbora Sevde, Šemsudina Dugonjića, pretpostavljam kako je ovdje među nama, kako bi se u ime Bošnjačke nacionalne zajednice grada Siska i Sisačko-moslavačke županije predsjednik zahvalio i Sevdama na sudjelovanju u jednom dijelu ovog prebogatog večernjeg programa ovdje u Domu kulture Kristalna kocka Vedrine u Sisku. Još jednom čestitam ženskom pjevačkom zboru Sevde, koji su zaista prekokrasno predstavljali Bošnjačku nacionalnu zajednicu i neka tako i nastave. Čestitam im. Hvala lijepo. Će oni prvi. Pobjednica je 7. amaterskog festivala pjesme Sevdalinke. Čestitke Elmi, osvojila je 7. amaterski festival pjesme Sevdalinke. Elma iz Mlade,